Djeco, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ste u TV učionici učili jedno novo slovo, a to je slovo đ. A ja bih voljela da prije nego što prijeđemo na slovo đ, lijepo zajedno ponovimo slovo nj koje smo učili prošlog tjedna. Tako da ću vas sad zamoliti da pripremite svoje početnice iz hrvatskog, odnosno slonića, knjigu sa slonićem i otvorite ju na stranu 73. I naravno pripremite lijepo našiljene olovčice. Strana 73, strana 72 i 73. 72. Želim da zaustavljate video, pa lijepo lagano kako idemo dalje, tako vi pokrećete video kako vam kažem. Dogovoreno? Idemo na prvi zadatak, čitamo ga zajedno. Prvi cvjetić. Nekoliko je životinja koje u imenu imaju nj. Zaokruži ih. Treba zaokružiti 4 životinje, slobodno zaustavite video. Te 4 životinje su svinja, kornjača, lignja i konj koji se malo slabije vidi, ali tu je. Idemo dalje. Drugi cvjetić. Pogledaj gdje se slovo nj nalazi u abecedi. Idemo ga zaokružiti zajedno. Evo ga, slovo nj je ovdje. U sljedećem zadatku od nas se traži, vidite ovu treći cvjetić, koji je po redu slovo nj. Ja sam izbrojala da je po redu 20. Stavila sam broj 20 i točku iza. To se zove redni broj. Čitamo ga 20. Znači 20. slovo je slovo nj. Prebrojite slobodno sami je li 20. slovo nj. U sljedećem zadatku, sljedeći cvjetić, čitamo zajedno. Napiši 2 imena koja počinju slovom koje se u abecedi nalazi ispred slova nj. Ajde, probajte ih osmisliti. Zaustavite video. Dva imena koja sam ja osmislila, koja su mi pala na pamet, su Anja i Dunja. Jer se slovo A nalazi ispred slova nj u abecedi i slovo D se nalazi ispred slova nj. Ja sam izabrala imena gdje mogu uklopiti i slovo nj. Vidite, A, nja, du, nja. Da malo vježbamo pisanje. Vi možete bilo koja imena koja ste vi osmislili. Sljedeći cvjetić kaže dopuni imena slovima lj i ili nj. Zaustavite video. Evo, rješenja su sljedeća. Pogledajte, ja ću vam ih i pročitati. Sanja, Višnja, Miljenko, Ljiljana, Vanja, Ljerka, Snježana, Ljubo, Anja. Imate li sve točno? Odlično. I u zadnjem cvjetiću na strani 72 je zadatak poznaješ li koga u čijem se imenu nalazi lj ili nj i napiši to ime. Zaustavite video. Ja sam napisala Ljubica. Poznajete li vi koju Ljubicu? Prelazimo na sljedeći zadatak. Idemo na stranu 73, odnosno na stranu 73. Ovako. Prekrićemo ovo dolje, to nam nije potrebno. Pogledajte samo zadatak gore, može? Ajde, prst na zadatak i čitamo zajedno. Prepiši rečenice velikim slovima. Prva rečenica, napisana malim slovima, piše Snjegović je na sanjkama. Podsjećam, zašto je rečenica napisana, prva riječ, zašto je napisana velikim slovom? Zato što početak rečenice uvijek pišemo velikim početnim slovom.
Što se nalazi na kraju rečenice? Točka. Vaš je zadatak velikim slovima prepisati rečenicu. Napraviti to za sve rečenice, sve do kraja. A ja ću vam onda pokazati. Evo ga. Ovako treba izgledati. Pazite. Prva rečenica je jako dugačka i teško će vam stati u ovaj redak. Pa ako vam nije stala, obrišite i pišite ponovno. Zato ne stišćemo olovku jako. Na kraju rečenice je točka. Imate li svi točku? Druga rečenica. Sanja voli ljeto. Točka, provjerite. Treća rečenica. U proljeće rastu ljubičice. U proljeće rastu i zadnja riječ u zadnji redak. Ljubičice. Stavljamo točku na kraj. Provjerite je lijepo i uredno od crte do crte. Zadnja rečenica. Lješnjak je u krošnji. Isto je duga rečenica. Ako vam nije stala u redak, obrišite i malo stisnite slova. Znate gdje možete uštedjeti na prostoru? Ovdje, između dvije riječi. Ne mora biti preveliki razmak. Vidite, niti kod mene nije preveliki. Zadnji cvjetić možete riješiti ako želite, ali ne morate. I sada prelazimo na slovo Đ.